Našice i Kordanaši, svi dragi prijatelji i prijateljice koji ste došli iz daleka da biste na 80. godišnjicu drugoga po redu masovnog zločina u ovom lijepom historijskom gradu, zajedničke historije kako Hrvata i Srba, tako i više država i više politika. U stoljeću koje je iza nas imali smo dva velika potresa. Prvi 909. koji je pogodio ovo područje, a drugi 2020. Ta dva potresa su bila rezultat tektonskih pomicanja kupskoga rasjeda. Ali imali smo i dva rata. Drugi svjetski rat i ratni raspad zajedničke države i rat u našoj državi u Hrvatskoj. Oko onoga prvoga smo vrlo često nemoćni, osim u solidarnosti, kao što smo bili protekle godine. I ovdje u Glini i u Petrinji i u svim drugim mjestima u kojima je to trebalo. U ova dva rata te solidarnosti nije bilo na način na koji bi to trebalo biti za ljude, svojstveno. Ne od najtežih zločina, kao što je ovdje rečeno, i najvećih zločina počinjenih izvan sistema koncentracijskih logora i logora smrti, Gospić, Jadovno Pag kao prvi i Jasenovac kao drugi, ovaj prelijep grad je imao nesreću da u njemu bude počinjen najveći i najstrašniji zločin izvan tih sistema, tih logora. Prema Srbima, ali i prema malobrojnim Židovima koji su živjeli u ovom gradu. I naravno prema antifašistima ili Hrvati ili Srbi. Isto tako, rat koji je uslijedio 1991. godine i trajao do 1995. donio je svoju mržnju, ubijanja i žrtve. Krenuli smo u izmirenje oko rata od 1991. i 1992. Možda smo trebali ranije, ali smo krenuli. Iz nekog razloga, ovo mjesto to svjedoči, još uvijek nemamo hrabrosti da to uradimo kad je posrijedi Drugi svjetski rat. I to nas drži neizmirenim. Zločini koji su počinjeni i ovdje i na drugim mjestima u Drugom svjetskom ratu još uvijek su veći od naše savjesti. Zle namjere i politike još uvijek su veće od naših moralnih osjećaja. Kad kažem našim, mislim na sve nas. Ne samo ovdje okupljene, nego i one koji se nisu ovdje skupili s nama. Na ovom mjestu
smo zapravo iz dva razloga. Prvo zbog toga da se sjetimo patnje onih koji su 29. na 30. s područja Topuskoga dovedeni u ovu crkvu, ne na pokrst, nego tobože radi odlaska na rad u Liku. Kao i onih koji su 4. na 5. august dovedeni s područja Kotara Vrgin Most radi tobožnjeg pokrsta. Da se sjetimo njihove patnje uzrokovane, možete samo zamisliti kolikom brigom roditelja što će biti sa njihovim kad odlaze u neizvjesnost. Patnje koju gleda onaj koji je na redu nakon onoga